Ovo je dugo očekivani nastavak popularne igrice Zelda. Igrač se ponovo vraćaju u ulogu Linka kako bi istražili prostrani otvoreni svijet igrice koji je sada proširen novim područjima, tajnama i izazovima. Ova avantura donosi nove elemente gameplaya uključujući inovativne mehanike i alate koje omogućuju još veću slobodu istraživanja i rješavanja zagonetki. Priča nove Zelde produbljuje misteriju oko kraljestva i njegove prošlosti, dovodeći Linka i princezu Zeldu u središte epske borbe protiv novih prijetnji koje ugrožavaju njihov svijet. Igrači će se suočiti s novim neprijateljima, otkriti skrivene hramove i koristi magiju i pamet kako bi prevazišli prepreke. Sa zadivljujućom grafikom, bogatim svijetom punim života i legendarnom muzikom serijala, legendarna Zelda obećava da će biti nezaboravna avantura koja će oduševiti fanove serijala i nove igrače. Ova igrica predstavlja novo poglavlje u sagi o Linku i Zeldi, donoseći čaroliju i avanturu Zelde u ruke igrača na Nintendo Switch.